Međutim, vratarski put vjerojatno neće biti postavljen. Ja sam rekao da gospodin Kristijan nastavlja i dalje. Evo, tako da vidite kako plaketa Hrvatskog pravničkog saveza. Teška. Posao je težak bio i adekvatno je, jel? Ja bih samo iskoristio priliku da vas svih pozdravim ovdje i da još Kristijanu damo jedno priznanje. On je među 200-tinjak planinara uključen i on natjecanje Gojzerica i prošao je, jedan je od troje u Hrvatskoj koji imaju više od 200. Njemu za 210, evo danas uručujemo priznanje. Još jednoga koji ima 220. Tomaš Radin. Imam sa 230, a meče. Željko Tancer. Još uvijek. Neko više neko. Imamo samo tri člana. Bravo, svi smo dobri. Brata, da ja petim samo. Jadran Popović. Ovo je jednako čestitam. 151, ne 150. Jednako! A tebi treba 200, ali gotovo, u krugu. Još neke otoke. Branimir Kuščanin. Branimir Kuščanin.